Pozdrav, ja sam novi inspektor Antonio i danas ću vam predstaviti Kia Sportage iz 2021. godine sa pređenih 29.000 km. Vozilo dolazi od prvog vlasnika, uredno je servisirano po intervalima u ovlaštenom servisu te dolazi u tvorničkoj garanciji do 2028. godine. Od opreme bi vam izdvojio prednje LED svjetla, svjetla za maglu, ove predivne aluminijske naplatke, tonirana stakla, naravno krovni nosači, stražnje LED svjetla, stražnji senzori za parking, te stražnja kamera. Vozilo smo ispitali uređajem za mjerenje laka, te nam ne pokazuje nikakvo odstupanje, sve uredno do 180 mikrona, što je i sama tvornica propisala, tako da sve je uredno i kako treba biti. Tako da vam i prtljažnik pokazao. Prtljažnik je dosta prostran, naravno ispod imate Tire Mobility Kit, znači kit za krpanje, stražnja klupa vam je preklopna naravno, što možete vidjeti i na hotspotovima. Stvarno sve u predivnom stanju, sudio bi se reći novo vozilo praktički. Naravno imate utičnicu 12 V do 180 W. Vozilo smo ispitali dijagnostičkim uređajem, te nam ne pokazuje nikakve greške, sve lijepo zeleno svijetli, što je i bilo za očekivati zapravo za ovakvo uredno vozilo. Evo, budem vam ga i upalio, pa da čujete kako lijepo pali i radi. Evo, lijepo Kia pozdravi kad se uđe u vozilo. Ne, stvarno pali odlično, savršeno. Naravno ovdje imate dodirni ekran, znači sve što vam treba je ovdje. Naravno automatska vam je klima, dvozonska, te imate grijanje vozačevog i suvozačevog sjedala u 3 stupnja. Ovdje su vam dvije utičnice od 12 V do 180 W i jedan USB priključak. Naravno kožom presvučen upravljač, tempomat. Ovdje vam je za praćenje traka, pojačavanje svjetla i slične stvari, start stop. Sva 4 električna podizača, elektroničko mijenjanje retrovizora. Naravno ovdje imate i sklapanje retrovizora. Jako, jako dobra stvar. Stvarno uredno vozilo, za svaku preporuku, sigurno s ovakvim vozilom nećete požaliti. Naravno tu su i cup holderi, kožni naslon za ruku sa lijepim bijelim šavom. Stvarno predivno vozilo i naravno 6 brzina je. Vozilo će vam biti već danas oglašeno na Neostar platformi i ja se nadam da se što prije vidimo na probnoj vožnji. Pozdrav!